U sedmom kolu HT1. Lige Šibenik je na Šubićevcu dočekao zahuktali Osijek, koji na ovo gostovanje dolazi u sjajnoj formi sa tri uzastopne pobjede u prvenstvu. Osječani su četvrti, ali ih samo tri boda dijele od vrha ljestvice, dok je Šibenik u društvu momčadi koje su do sada osvojile četiri boda i nalazi se na osmom mjestu. Šibenik u očekivanoj postavi obrani su Kvesić, Bilić, Panđa i Pajić, u sredini Ćurić, Bulat i Nikola Rak, te prema naprijed Sahiti, Ampel i Deni Jurić. Zbog problema s leđima, Nenad Bjelica jutros podrignut operacijskom zahvatu i za desetak dana bi opet trebao biti u punom pogonu. Osijek tako danas klupe vode Rene Poms i Nino Bule, koji nisu mogli računati na ozlijeđene Bočkaja, Žapera i Grezdu. Bohar i Jerceg su na krilima, a Ramon Mjerez u vrhu napada. U igrom vrlo izjednačenom prvom poluvremenu malo je pravih prilika. U 27. minuti pokušava Osijek iz prekida preko Lasla Krenhejšlera, no odlazi to visoko preko gola. U 33. novi pokušaj gostiju. Sada je kod lopte Damjan Bohar, no Labrović nema problema s ovim udarcem. Šibenik se probudio u završnici poluvremena. U 40. Mario Ćurić opasno prijeti iz slobodnog udarca, no Ivica Ivušić dobrom reakcijom spašava Osječane. Samo minutu kasnije svoj udarac uprobao je Prince Ampen. Otišlo je pored gola i rezultat na poluvremenu je 0-0. U 47. iz daljine probao je kapetan Šibenika Marko Bulat. Lagan posao za Ivušića. Osijek je nešto opasniji u 54. minuti, kad Ante Erceg u gužvi dolazi do lopte, ali udarac nije pretjerano ubojit. Dvije minute kasnije Marin Pilj pada u kaznenom prostoru nakon starta Josipa Kvesića. Nakon tihe VAR provjere sudac Ante Čuljak pokazuje igra se dalje. U 59. Damjan Bohar je u prilici za Osijek. Dobro zamišljeno, ali ne i realizirano. Osijek je sve opasniji. 68. minuta. Ubacivanje Marija Jurčevića na 5 metara. Ramon Mjerez je u skoku i gosti vode 1-0. Treći gol Mjere za ove sezone i prvi izvan Osijeka. Samo tri minute kasnije gosti su dobili priliku riješiti utakmicu. Kvesić povlači Indokita i Ante Čuljak pokazuje na 11 metara. Nakon VAR provjere sve je potvrđeno. Ramon Mjerez uzima loptu i Osijeku donosi povećanje vodstva. Šibenik je još pokušao 83. Ubacio je Deni Jurić, a udarac Nikole Raka, obrana Osijeka, skreće u korner. Ostalo je 0-2, peti poraz Šibenika ove sezone i četvrta uzastopna pobjeda Osijeka. A prije svega čestitke Osijeku na zasluženoj pobjedi. Da, upravo ste, bili smo veliku većinu utakmice solidni. Na kraju nismo izdržali, pali smo iz jugo, ja bih rekao. Of course we are very happy with this victory because we know before that it will very hard and difficult game for us. Because Šibenik is a good team, they play at home, they have big motivation first year in this league, and of course the wind makes the game very, very difficult, and so after these 90 minutes we are very, very happy for these 3 points.